Pozdrav. Indijanske banane posađene iz sjemena odlično napreduju. Iako je bilo problema na početku. Krenule su sa rastom početkom jula. Nekima je sjemenka bila preteška da je podignu iz zemlje pa su puknula. Pomislili smo da su gotove, međutim nakon nekog vremena krenule su sa rastom ispod mjesta pucanja ili čak iz zemlje. Imaju izvrsnu moć obnavljanja. Redovno su zalijevane da što više izrastu. Obavezno moraju biti zaštićene od direktnih sunčevih zraka prvu godinu do dvije. Zato smo koristili mrežu za zasjenjivanje. Pogledajte napredak nakon mjesec i pol. Narasle su oko 20 cm i već počele sa drvljenjem. Hvala na gledanju.